Ovoga puta u goste nam je došao Miroslav Pajić, on je predsjednik Skupštine udruženja Logoraša regije Birač. Miroslave, dobar dan i hvala vam što ste se odazvali pozivu da dođete u naš studio da malo popričamo o nekim segmentima vašeg života koji, nažalost, nisu prijatni. Dobar dan i zahvaljujem se na pozivu što ste mi ukazali priliku da mogu da kažem nešto što je mene zadesilo, nešto što ne bi volio nikome da se desi i što ja to čuvam za sebe i tajim, jer rijetko gdje imam priliku da kažem, jer za ono što sam ja postradao i što sam preživio, nažalost, niko nije odgovarao i taj glavni komandant u tom dijelu naselja gdje sam ja bio i najodgovorniji za stradanje mnogih Srba, i moje i mnogih Srba, danas je armijski general i ponosan građanin i cijenjen građanin u federalnom dijelu Bosne i Hercegovine. Kako je život vaš tekao u Sarajevu do 1992. marta-aprila i kada otpočinje građanski rat u Bosni i Hercegovini, šta se dešava sa vama i sa vašom porodicom? Znači, otišao sam u Sarajevo 75. godine nakon završene gimnazije u Vlasenici, upisao elektrotehnički fakultet, završio 80. počeo raditi u Energinvestu, u preduzeću koje je cijenjeno bilo i u svijetu, na mnogim tenderima je dobijalo poslove, tako da su bile dobre plate i sve je bilo to dobro. Osnovao sam svoju porodicu, kupio stan i razmišljao o nekoj sretnoj svojoj budućnosti i budućnosti svoje djece. Međutim, dešavanjima u bivšoj Jugoslaviji, počevo Slovenije i Hrvatske, nadvio se taman oblak i nad Bosnu i Hercegovinu, naravno i nad Sarajevo kao multietničku sredinu, gdje su Srbi u velikom dijelu bili zastupljeni, ipak su muslimani, sadašnji Bošnjaci, bili tu većinski, mada se to na početku nije osjetilo, bar u mojoj firmi. Nisam odgajan nikakvim nacionalizmom, pa možda nisam bio u stanju da primijetim. Možda pred sam rat, kada je se desio Sjekovac, odnosno to je već početak sukoba u Bosni i Hercegovini, kada su pobijeni nedužni civili od strane regularne hrvatske vojske. Imali smo jedne kolegice babine, dobila je kćerkicu, pa smo došli iz firme u goste, tu su bili i muslimani, i Hrvati, i Srbi, 15-ak nas je bilo tu i krenula je malo priča vezano za Sjekovac. I tad se mogli mnoge stvari vidjeti da niko praktično nije osuđivao to, nego su to smatrali da su pobunjenici i sve to malo drugačije gledano kroz neke drugačiju prizmu. Svi muslimani su znali da se mole Bogu, ti koji smo tu bili kolege, znali su da se mole Bogu na nekom jeziku koji nije iz ovog podneblja. Svi su išli u Mekdeb, u te vjerske škole, isto tako i svi Hrvati, a do nas Srba tu što je bilo, jedini sam ja nažalost bio siguran kako se ispravno prekrstiti, da li desna ruka, da li lijevo desno, a da ne govorim o nekim vjerskim obredima i znanjima, praktično niko nije imao pojma. To je možda malo uljuljkalo i Srbe u neko bratstvo, jedinstvo, uzdanje u Jugoslaviji, uzdanje u Jugoslovensku narodnu armiju, koja je bila multietnička, nije se mogla postaviti na neku normalnu stranu, nego je balansirala, a to balansiranje su zloupotrebili naravno muslimani prema svom narodu, Hrvati prema svom narodu, a čak i pojedini Srbi su prešli na stranu gdje im je lakše bilo u onom trenutku, gdje su osjećali, kao što je recimo u Sarajevu bio pukovnik Jovo Divjak, nažalost Srbin iz Srbije, koji je stao na stranu muslimana i koji je posle rata vodio, recimo, novinare oko Sarajeva, obilazio Sarajevo i objašnjava kako je on branio Sarajevo od agresora. Znači, na jednom od ono stanovništvo, domicilno stanovništvo, sarajevsko, srpsko stanovništvo postaje agresor. Kada je 29. februara i 1. marta 1992. godine raspisan referendum, gdje je na onom listiću stajalo jesmo li za ostanak u Jugoslaviji ili za izdvajanje iz Jugoslavije, gdje se nudilo na tom samom papiru neko zajedništvo, jednakost, i taj referendum Srbi nisu podržali, nisu izašli na njega, a po tadašnjem ustavu Bosne i Hercegovine za uspješnost referenduma trebalo da izađe 2/3 na glasanje i od te 2/3 da preko 50 plus 1 glasač da glasa za to da bi referendum bio uspješan. Tada je izašlo, koliko se ja sjećam, 63,nešto%, znači nedovoljno da bi referendum bio uspješan. Glasalo je, naravno, pošto su izašli muslimani i Hrvati, glasalo je 97%. Glasalo je za izdvajanje iz bivše Jugoslavije. I naravno to je bio sad njima dovoljan znak da mogu krenuti u te aktivnosti neke. I tad je se osjetilo strašni pritisci, sad smo svoji na svome, petkom idu da klanjaju, ne znam, petkom kad idu u podne da klanjaju, dolaze na posao s fesom gdje je bila jedna, meni je bilo nepojmljivo i njihov post, a kamo nešto drugo da se ne jedi čitav dan, nisam stvarno, nisam znao za to, poštujem svakom je svačiji, ali stvarno nisam znao za to, pa to ne, baš mnogo me pogodilo. Ja sam, naravno, osjećao sam kao Srbin i na poslu sam, znači, posle toga referenduma ja sam stao ne na srpsku stranu, nego na stranu pravde, istine, a to je se poklapalo u onom trenutku sa srpskom stranom. Ja sam familiju imao u Srbiji, recimo, više bližnjih nek što imam u Vlasenici ovdje. Normalno da su mi veze sa Srbijom prisne i da mi je odgovaralo ostanak te zajednice nekakve sa Srbijom, međutim to njima ništa nije značilo, nikakvo uvažavanje srpskih interesa nije bilo, oni su, ja ni pojma nisam imao oko organizacije po nacionalnoj osnovi dobijanja oružja, oni se sve pripremali preko tih vjerskih zajednica i u džamijama se organizovali, lagano te informacije procure, organizovali obuku, donošeno oružje, dijeljeno oružje u džamijama. Čak sam jednom bio prisutan na mjesnoj zajednici gdje je njihovoj, nije bilo dovoljno kontrole, tako da sam ušao na sastanak te mjesne zajednice. Oni govore kupio pušku 2000 evra, platio automatsku pušku, dolazi. I lagano se išlo na posao, mi smo imali dosta posla i sa Srbijom i bilo je nekih pregovora da preselimo čak proizvodnju jednim dijelom u Srbiju, jer smo imali jedno istureno odjeljenje, neko u Beogradu, što smo radili dosta namjensku, za vojsku radili i jedno vojno lice nam čak i pronašlo neki prostor u Beogradu i za skladište i za kancelarije. Bilo je nekih pregovora, međutim sukobi i rat su išli malo brže nego što smo mi to mogli ostvariti. Znači, prvi incidenti se dešavali na Dobrinji gdje je krenula neka eksplozija, se neki Dobrinja je dio Sarajeva koji je orijentiran prema aerodromu ispod brda Mojmila i on je malo ovako diferenciran bio u odnosu na stari dio grada. To je prije rata bila uglavnom srpska zemlja i bilo je dosta Srba tu. Međutim, loša politička organizacija je bila na tome, tako da su tu Dobrinju prepustili olako muslimanskim paravojnim formacijama i tad je ugroženo bilo i samim tim i Lukavica i ta srpska, čisto srpska naselja gdje ono ruralno stanovništvo, seosko stanovništvo i do Energinvest bile te fabrike, bile ugrožena. Polovina aprila išlo se na posao, zadnji dan aprila sam sa komšijom otišli u Pofaliće da obiđemo njegove roditelje stare. Pucnjava je bila u gradu, ja ne znam kako smo prošli preko Vraca, spustili se kroz Grbavicu, kako smo prošli, niti vidiš ko puca, zvižde od neku meci, puca se, ko puca na koga. Mislim da je to sve iscenirano bilo da se njihove te zelene beretke i Patriotska liga, da se one odrađivale taj neki posao, da se nametne strah, a tu uveče se optuživali Srbi za ubistva i sva druga dešavanja i nerede. Onda u Pofalićima smo otišli kod njegovih roditelja. Tu smo se malo upoznali sa situacijom šta se slično dešava i u Pofalićima i u Dobrinji, da su nacionalne stranke preuzele kontrolu pojedinih dijelova grada. Nismo ni na kakvu barikadu naišli ništa i kad smo spremali da krenemo nazad, tad je bio napad na taj dio Pofalića koji je velikim dijelom bio srpski, jer srpska je zemlja tu bila i bilo je dosta Srba tu. Poginuo je jedan tu, komši jedan poginuo, jedan ranjen i tu sam ostao ne znam koliko, 7-8 dana možda da sam ostao tu, nisam spavao, nešto imalo je se šta jesti, ali po čitav dan se puca, po noći ne znaš, puca iza leđa neko, ne znaš nikoga, kakva je sredina tu, komšiluk nešto je komšija pokušavao to da da se uklopi u ta dešavanja nešto i da vidi kako iz svega toga izaći. Kad se malo smirila ta situacija, ja sam krenuo nazad, pošto komšiju znaju, svi mene ne znaju, on je tu rođen, mene ne znaju, tako trebam proći sad kroz dijelove koji su pod muslimanskom kontrolom da bi došao do Dobrinje. To je pak pješke hoda 10 kilometara, to je praktično s jednog kraja Sarajeva na drugi kraj, iz Pofalića do Dobrinje. Uspio sam proći to nekako, zatisao sam njihove patrole, ali su računali tu da sam njihov, pa sam malo nekim pitanjima dajem do znanja da ne budem sumnjiv, tako da sam stigao do Dobrinje. U Dobrinje je već na ula, kad sam došao pred svoju zgradu, rešetke su povarene na vratima i straža na vratima. Evo, odmah je krenulo maltretiranje, gdje si bio, pošto sam znao da znaju s kim se družim, a da nema ovoga komšije, sam bio u Pofalićima, naravno sam to rekao, sam bio u Pofalićima, a onda je to, Pofalići su oni proglasili kao četnički kraj i stradali su dosta za vrijeme rata, onda je krenulo maltretiranje, ispitivanje, tako da prvo tu 20 dana nisam izašao iz stana uopšte nikako. Povremeno je bilo nestašica i struje i vode, ali i bilo je hrane, što tiče toga, zamrzivači se otopili, pa nekog plina sam imao, pa nešto pržili, to meso konzervirali, ali malo nakon par dana dođe neko pretres stana. Prvi pretres je bio poprilično upečatljiv, lupanje nogama na vrata, ja usnem otvorim, ono, vrata grunši, otvoriše se automatska puška, njih, ne znam, 3-4, automatska puška, uvrat, urun, tamo uza zid, ja gotovo da izgubim dah, natjera me, sjedi tu, znaš, ovaj jedan, sjede im automatsku pušku, uperio metak u cijer, uperio u mene, ovi pretresaju, traže ovaj, po stanu sve živo su pretresle, traže oružje, traže dokaze. Jednu prostoriju sam imao, ovaj, veliki je stan bio, ovaj, jednu prostoriju sam koristio, ovaj, nešto sam malo se i bavio tehnikom, i bilo je ti neki elektrouređaja i to im je bilo sumnjivo da ja komuniciram sa četnicima, dojavljujem ovo ono i to im je malo, vjerovatno malo postaklo da budu prema meni rigorozniji. Onda smo si išli u podrum, u podrumu dole da pretrecu mi podrum i sad i da pretrecu, pošto sam imao ključ od toga komšije, otvorio sam njima, pregledali su to, pretresli sve, porazvaljivali njegov podrum i onda kad nisu našli ništa, ovaj rafal istrese mi između nogu meni u podrumu, rafal, ono da bi, da me prepadne, ako ima oružja, da kažem šta, međutim, ajde, sve to čovjek, valjda, u nekim situacijama je u stanju da izdrži i podnese. Nisu ništa našli, onda smo ostavili na miru, i onda je krenula organizacija njihova, znači, bukvalno nigdje nisi mogu izaći, krenulo je privođenje, u njihove te neke policijske stanice, u njihove komande, ispitivanje, s kim se družim, gdje je komšija, gdje je ovaj, gdje je onaj. Onda jedne prilike da izjavu potpišem, tu neku izjavu sam dao, da potpišem, ja uzeo da pročitati, da potpišeš izjavu, on rekao, mogu pročitati, kaže, šta imaš čitati ovo što si ti rekao? Ako nije pravno, ako je pročitam. Ja pogledam, bio pošao da potpišem, onako pogledam, letimično vidim, spominje ovoga komšiju, kako puca po mojim komšinskim prozorima. Rekao, ja to nisam rekao, možda on to radi. Rekao, ja to, kako ću ja znati s ove strane? Pa nije, ne puca, rekao, ne znam. Pa čemu je oružje? Rekao, ne znam. Otkud znam? A znam. I, aj dobro, neš potpisati, ako neće. I izađe. U susjednoj prostoriji, to je sklonište dole, susjedna prostorija pregrađena sam drvenim. I kako on izađe, dođe mu da komšija jedan, da psuje Boga, kaže, potpiši, ubićete. Kaže, ja sam, šta sam, nisam ni čitao, kaže, šta sam potrebno potpisao. I sad je taj komšija u Zvorniku, je dole, rekao, ja ne mogu potpisati to, pa kako ne kradi što hoće. I on izađe brže, bolje, valjda su njega ispitivali, on slušao sve tu, samo je na lamterijom pregrađene. Ti ljudi koji su vas ispitivali, da li su to ljudi koji ste vi poznavali? Ne. To su neko iz vaše komšinika? Nikoga ja nisam. Ovaj jedan što je me ispitivo, baš ovo to što nisam htio da potpišem zapisnik, predstavio mi se kod Dragan. I tad su me pustili. Ja ne potpišem to, oni pustim. U neko od ova sutradan dolazi opet na vrata, grud, dvojica polazi. Sad me u auto strpaju i vode na drugi dio Dobrinje tamo i to preko dijela koji je pod utjecajem snajperske vatre, čistina preko mosta, Dobrinjanika potoči, Rečica ima. I tamo dođem, opet je neka ta njihova stanca, neka, opet je maltretiranje tu, guranje, ovo ono, šta ga ispituješ, ubij. Vedi tamo, ubij, znaš. Dođe jedan, kaže, sad baš te dvije crta, znaš, za oružje i to. Ovo neš da potpišeš, rekao. Pa ne mogu potpisati nešto, rekao, što ne znam. Pa ne znaš, pa šta misliš da li puca? Ne znam, rekao, možda i pucale, rekao, ja ne mogu s ove strane znati. I on uzeo onaj korekturni lak i ono, jedno i drugo, te dvije stavke, oružje i i ja potpišem zapisnik. Sad treba se vratiti nazad, a pada mrak. A sad to je dio koji je Oni prolaze samo s vozilima, ono malo ojačana vozila nekim limovima, dok snajpera. Ja izađe, šta će, kontan. Idem, pretrčim preko mosta, ima to čestine, ima 150 metara. Ja pretrčim tu, ništa, metak ne opali. Nema šansi bilo proći, ne opali metak na mene niku. Da li neko i što gleda oduzgo, da li pretpostavlja, znaš, potom je... Onda se jednom... Ste se jednostavno borili za bolji život. To je to, opstanak, ali čovjek ima... Ostavljam da idete instinktivno, kao mašina, nema emocija, a to sve nastavno se smiri. Nema ništa, da, posle malo teško bude, ali uglavnom i pređem to, stradam, opet nakon 2-3 dana dolaze, umeđu vremena sam ja pokušavao da ulovim tu sfor, prolaze nekad vozila. Pa ja, kad stanu, ja pređem, pa pitam, kažem, srbin sam, teško mi je ovdje, malo šansi da izađem, kako, ma neće niko da priča s tobom ništa. Neće, govore ono na engleskom, Francuzi su bili, pokušao sam, bio je srpski oficir za vezu u Neđarećima, u zgradi PTT-a, bio je, gdje je predsjednik vlade, posle profesor, sad sam zaboravio kako se zove, profesor iz građevinskog fakulteta, nije bitno, otišao sam, uspio sam nekako doći do njega, što je bilo lutrija doći, izašao je čovjek predano, tako sam ja ispričao, i on viče, sačkaj tu, nemoj ići, ispričao nam kakva je situacija, sve, nemoj ići, kaže, pokušat ćemo nešto. Među vremenu dolazi žena, zove ga neko na telefon, a izašao je mimo zgrade i tu se okolo, sve se oko Vreće Pijeska, po 2 metra zidovi ovako od vreća. On je izašao vani, hrabar čovjek, jedan dobar, ovdje sjeti, ima sjetu se. Zove ga sekretarica, kaže, imate telefonski razgovor i on ovdje, kaže, meni nemoj ići, ja čekaj, pada mrak, ne smijem, i ja krenem. Ja umeđu vremenu dolazi drugi neki zamjenik njega, ja ispričam tako što sam imao njemu i odem. Sljedeći put kad dođem, on kaže, bio mi napravio neku propusnicu, trebalo je cisterna po gorivu, Rajlovac da ide, pa da budemo pratiti te cisterne, Rajlovac da izađe. Onda, posle sam uspio neki papir zbaviti iz firme svoje, koja je bila proglašena za firma koja treba da radi u ratnim uslovima. I onda smo ovi stavili na spisak u toj firmi i odem i ovaj mi, što je bio vršlac dužnosti direktora, imao je ime i prezime isto, Hrvat je bio ko komandant teritorijalne odbrane grada Sarajeva. Nije mu veze nikakve s njim, ali isto... I onda on napravi tu neku radnu obavezu, ništa to nije značilo. Jer je to posebno formular se dobio ko svjedočanstva, ono takav je papir bio za radnu obavezu, ali ovo je običan papir od zaglavlja firme. I ja sam račun toga se... izvukao od, još me otkucao neki papir kako treba da pripremim materijal za neke aktivnosti, napravili spiskove, ovo ono, elektromaterijala, ovo ono, nešto, da imam da mogu kod kuće da radim, da ne dolazim ko pol svaki dan na posao. I to je malo spasilo, tako da sam pobjegao od kopanja rova, od nošenja ranjenika njihovih. Međutim, to je malo olakšalo što se tiče od fizičke aktivnosti i fizičkog opterećenja, ali od psihe nije. Svaki dan ti slušaš prijetnje Srbima, zločinci, agresori. Najedno juče je onaj komšija koji je rođen tu, postaje agresor. I onda sam uspio, taj komšija mi je uspio uspostaviti vezu za razmjenu. I ja sam bio prvi na spisku Sarajevo-Romanijskog korpusa za razmjenu. Međutim, to je me dobro koštalo, jedva sam to preživio. Oni su uhvatili tog nekoga sa tim spiskom koji je trebao da odradi s druge strane po tom spisku. I sad sam jako prvi na spisku, ja sam neko koji je ostao u Sarajevu da završim posao za suprotnu stranu, i sad, pošto sam završio posao, što je trebalo da završim, sad on mene ko povlače nazad. I sad to je ispitivanje 12 sati, sve od gdje sam rođen, ko je otac, majka, brat, sestra, žena, njeni, gdje su tamo vamo. Vidim da dosta tih stvari znaju, to iz državne bezbednosti, i onda nude oni ko saradnju nekakvu, da oni mene puste, pa da ja njima nešto da sarađujem s njima. Ja sam ko tehničko lice, ne znam kako bi mogu biti na taj način od koristi. Pristo objavna sve da znam da je to, da će me pustiti da izađem. Međutim, onda kad vidi da nije neka saradnja kako njima odgovara, kaže im je dobro, imaš šta da poručiš svojima, ovo ti je zadnji, nema ništa. Kaže mu, začućeno, baš nemaš ništa, ništa. I izađe. Tu ima uhodnik koji je stražar jedan. Sad ja računam, mogu bi ja njega savladati, da izađem, znaš, gotovo je, ako je to kraj, da pokušam makar, ali šta je, faktor iznenađenja, možda bi njega i savladao, ali kuć, šta ću, nemaš gdje. I ništa, opet dolazi, nakon jedno 2 sata dolazi, kaže, još si tu? Pa rekao, gdje ću, i opet ista pitanja. E sad, neke stvari sam prije toga, davajući izjave, naravno, nešto pričaš, ne govoriš istinu, nego nešto u svoju korist. E sad, treba se sjetiti šta sam prije pola godine, godinu rekao, pa me ulovim, pa kaže, prošli put si rekao, a inače sam se trudio da je sve neodređeno, da ne vezano sa datume, sa vremenski smad dešavanja, zašto ste prozivali. I opet, i svu priču ponovi i kaže, i ništa, pusti me, dobro, kaže, ajde, pa vidit ćemo, ostaćemo u vezi, vidit ćemo. I onda, u međuvremenu, ovi su uspostavili kontakt sa drugim jednim licem, da je za razmjenu, treba, on je pokupio nekog muslimana iz zatvora, pa treba da ga razmijeni za mene. Vi ste sve vrijeme, znači, tu u Sarajevu, konstantno pod pritiscima, psihologa... Bude u zatvoru, ne znam, 2-3 dana u zatvoru, pusti ispitivanje po čitav dan, fizičkog maltretiranja, tučenja... Bili ste sami? Sami. Supruga i djeca su bili u Goraždu? Djeca su bila, pred početak rata, bili su kod roditelja od supruge u Goraždu i ona je otišla pred rat da je obiđe. Ona je malo bila u nezavidnoj situaciji, bila je u Kiseljaku. Kiseljak je tamo Hrvati i tamo je već se osjećalo, oni su, pošto su tamo bili većinski Hrvati, onda se nisu puno krili to i ona je već primjećivala ta neka dešavanja tu i s oružjem, incidenata, uhitno je radila, pa je i pacijenata imala nekih, tako da je i otišla ona da obiđe, ali bez ono otišla da obiđe djecu, ko što je budu djecom u vratiću po jedno mjesec dana, pa po jedno 15-20 dana budu u Goraždu kod njenih i ona otišla da obiđe i od tada je on počeo svi sukobi u Goraždu i ovde i tu je poslije i otac poginuo i onda se oni izbjegli iz Goražda kad je neki opšti napad na Goražde bio, onda se izbjegli u Čajniče, pa iz Čajniča ja sam uspostavio nekakav kontakt sa ovim svojim iz Crne Gore pa su oni došli po njih i odveli u Crnu Goru. Jeste uspjevali nekako telefonom? Ništa, ništa. To je bilo. Znači, u neko doba su oni, ja sam čak bio onaj Crveni krst, nešto, pa smo ona pisma neka, međutim, ništa od toga nije stizalo i na jednu i na drugu stranu. Otom čovjek piše, nešto se nada, onda izgubiš, nemaš nikakvi, ali sve bilo mi je drago, da su otišli za Nikšić, kad sam saznao da su Nikši, tad sam prekinuo svaki kontakt. Međutim, ona je umeđu vremenu se vratila, pošto je dole bilo malo teško i loše uslovi, onda su je zvali po ljekaru, vratila se u Rumu. ludo, znaš. E tad je i došla se djecom u rutu. Nisam ni znao to ništa. Vi ste u Sarajevu, duži vremenski period sami, borite se za hranu. Da li ste imali vode, struje, kako je to bilo? To je, ponekad dođe voda, naspije se voda kada je puna vode, kad dođe ima vode i struje, kad ima, nema, stalno su, znači, ispitivanja, pretresi, sučeljavanja sa nekakvim, za neku moju priču gdje sam, naravno i prije nešto je rat, ja sam se izjašnjavao oko Srbin. Čak sam imao neki par incidentnih situacija i na poslu gdje sam i ubjeđivao nacionalne stranke, da tri nacionalne stranke, tri naciona, to je svako će svoju vojsku, policiju, to su tri države na jednom prostoru, znaš, a oni su, SDS je zadnji osnovan, bar ono što sam ja uspio da vidim, zadnji osnovan, računo je na opet u neko zajedništvo, Jugoslaviju, vojsku i to je to. I prekretnica u ovom svemu je bila za Bajram 1993. Oni su organizovali turnir u malom nogometu, znači 200 metara od linije razgraničenja. A cijelo vrijeme zgrada mi je bila na prvoj liniji. To sam zaboravio spomenuti. Duše bokom sam, pošto je na L ovako, ovaj bok jedan bio na prvoj liniji. A oni cijelo vrijeme su oni po krovovima, snajperi, stanova, dvije, tri pregrade se izbuše zid i onda tuku tamo na našu stranu civile, nemilosredni su bili, po 10-ak profesionalni snajperi, svaki dan, bukvalno svaki dan, satima su po našim položajima, tamo su isto civili bili i one privatne kuće. I kad su napravili taj turnir u malom nogometu, okupili se oni, što je smiješno, to je svjesna provokacija, narod se okupio na igralištu, na parkingu, sklonuli su aute, na parkingu tu su napravili turnir. Zatonjeno je to zgradama, vidno to, ali čuje se lopta kad udari 200 metara vriska i onda se pale dvije granate u sred igrališta toga tu. Dvije granate i ne znam, po njihovoj priči, ne znam, 10-ak recimo da je poginulo, ne znam, 20-ak ranjeno, ono. E, onda se oni krenuli hajku na Srbe, opštu hajku, gotovo iz tog dijela, pokupili su sve Srbe. Ja sam imao nesreću što sam među zadnjim pronađen i kad su me našli u stanu, dok sam izlazio nogama, kundacima u leđani, zastepence i nekako, ajde nisam se skotrilio, ali sam uspio dobio udaraca kamaru i vode tu. To je ko neka njihova policijska stanica. Sad je to ispitivanje, dojava, ovo, ono, izginuli, ovo, ono, udaranje sa sviju strana, nemam, tu sam već izgubio koordinaciju, znao sam samo jedino da zaštitim srce i bubrege. E to mi je bilo, stavio sam lijevu ruku, pokrio i ovu desnu stavio sa bubrege. Toga se sjećam sam od udaraca sa svih strana, koliko, ne znam ja koliko je tuko. A šta vam je prolazilo kroz glavu? Ma ništa, to je instinkt, neko kaže, to je, nisam imao straha i to cijelo vrijeme kad dobijam batnja razmišljam gdje je ta nit koja bi me mogla voditi u život, da vidim djecu, to je bilo. A kaže neko, to je... Znaš, prepadne se čovjek, cijelo vrijeme ja sam bio maksimalno priseban, ali ne vidim, gledam ako ima izra, pa vagam, da li je ovo bolje ili ovo, ili prepusti se, pa šta se desi. U nekog ova sam izgubio svijest i dolazim sebi, to je neka priručna njihova oko bolnica bila, to je bila da li je neka namještaja ovako prodavnica bila, pa je velike su one prostorije. Dolazim sebi ovako na nekom stolu, malo većem od ovoga, ležim, noge vise na jednu stranu, glava na drugu, dolazim sebi, medicinska sestra u bijelom mantilu, skidam prsten s ruke. i ovako kako je zagula, ja pogledam, ovdje zasječeno, ima ožiljak ovdje, zasječeno prsnim. Ja pitam šta hoćeš, ona se prepade, trže se, zbog snimanja, znaš, kakvog snimanja. Umeđu vremenu dolazi druga medicinska sestra komšinka koja zna me, Pajo, šta je bilo meni, ne smiješ ni reći šta je, nego tu prolazi njihova vojska, tu ništa, granata, znaš. I onda ona, i ja skinem onaj prsten i dam joj. Kada ona, sad će ja ići po doktora, znaš, ode i nema nikoga još. Dođe ona, dovede nekog doktora, kaže, mislim da je to spasno, on rekao granata, znaš, pa nije znao šta, ko sam. Kaže, ona doktor infuziju, kaže, ne treba ništa i onda tu zaši, tu je dvije posjekotne, ja sam 5 sati bio u nesvijesti, znači 2 su tu otvorene rane bile, teklo krvi, na mene prsluk jedan, bila Texas jakna, ispod budem jedan prsluk rašicin i sad ga imam, on je sad bio natopljen krvju i kad sam ga ovako posle uzuo, ono kad se osušilo i ovako to sipa, ono, sasušana krv, i on je to, on kaže, infuziju, kaže, ne treba, zašim to, ustani, ja ustanim, ja sam izgubio krv, na nos padne, ja uopšte koordinaciju pokreta, ništa. U neko doba nekakav vojnik uzme me pod ruku, kad možeš lijeći, jer ako sam malo dođem sebi, a vidim da je, ono, gledam blagonaklon prema meni, kombinezon, maskirana uniforma. Kaže, ajde, reko, polako, ajde ti napred, ja ću znano, vodi me u zatvor sad, u to sunce, čuveno što se spominje, ja idem za njim, jedva ja ide, ali opet razmišljam da li da pokušam nešto da uradim, znaš, da se pravim još slabiji, nešto jesam, a jesam slab, ono, pa opet da li da eventualno dođem da ubijem njega, pa da li uspio, ne bi li uspio, šta poslije, nema nikakve alternative, ništa. Idem za njim, dovedemo u to tamo sunce, tu ne, i opet mi ispitivanje nekakav tu, izvadi sve iz džepova, ja izvadi, imam ja dokumenta o stanu, vlasništvu stana, ono, nosim to sa sebe, ja sam stalno, ja spreman za bježanje. I nosim slika, nekoliko slike, inako, a ušiveno u tom prsluku nešto zlata, što sam imao, on je lančića i nešto to u kragni, otporio i ušio to sve u to, znaš. Tako me on pita za Goražde, mislim da je bio policaj, da je iz Goražda, jer vidim da spominje i punca, da zna i tamo vamo. I meni dole, to je suteren, ali dupli suteren dole u tom zatvor. Mrak je dole, ona je s nekom baterijicom. Dole vidim, ja ima 10-ak ljudi nekakvi. Dođe po jedno, izvede i ne vraća. Mene je samo vrati to. Izvede sve, ja osta sam. Dole, to su one palete drvene, voda je dole ispod. Od nekoj kaplje je voda. A to sunce, bila je prodavnica neka gore iznad, pa su dole bil magazin ispod, a iznad je bila opet jedan magazin koji je imao male prozore. U neko doba čuje se u onoj susjednoj prostoriji, ima ovako vrata, isto ovako drvena, nema brave, nego žicom ovako proučenog i svezana. Ja u džepu imao jednu cigaru i paljač. Ja zapalim cigaru kada on osjeti otuda, čujem ja neko puše tam s njim. Imaš meni jednu cigaru, ako nemam, evo ti ovu, ja gledam u ključavnicu, krturim. Jednu cigara, svaki put kad dođu odozgo dole hladna, a ja izgubio krv, ja nema, ja jedva dišem, kočim se, ja svaki put izvedem odade umriću, znaš, ovo ništa. I kad je zadnjeg izveo, ja ono ustanem i krenem i ja. On me gurnu, otuda kaže, sjedi dol, dođi po tebi. Ja, kaže, ali ubit ćete. Ako sve jedina ću umreti ovdje, ubiti. I onda, a to mi je bilo spas, da sam ostao dol, vjerovatno bi umro, ili bi me ono po noći kad tad oni dođu, pa onoga su ubili, nije izašao tu. Da li je umro, da li su ubili, ne znam šta je. I onda u neko doba dođe po mene opet ispitivanje tamo vam, kaže, sačka je odmah, ali se smrači. Pitam što, pa ga ne možeš preći tam do svog stana. Rekao, ajde mene pusti, pa nek me ubiju. Rekao, šta ima veze, sve jedna ću umrijeti ovdje. I ja tamo pređem, a umeđu vremenu su oni na dan prije uključili nam telefone. Vrade telefon. I ja sam lego mrtav, nema, gotovo lego nema, ali sve ono čovjek razmišlja kakve su šanse, šta tamo, vamo. U neko doba zvoni telefon, nema prozora, ništa, ono, zvoni telefon, ja duži malo kabel, uhodnik. Začeli se zvoni telefon, javi se, čovjek zove, gdje si, evo me, hoš ti izaći? Ne, hoćeš li kući? Ja sam kod kući, sad ne znam da li je provokacija. Makva, kakve kuće, daj mi suje Boga, kaže. Hoćeš li u Vlasenicu? Ma kako, rekao, neće. Poznaje ja, to je onaj brat, čuva se ti, što je izvodio iz Sarajeva. Nekom stoji nadmoj da ga ne spominjim. Ako ikakvi šansi, rekao, imaj, spašavaj, kaže, ništa, kaže, ne izlazi tu. Doće neko po tebi, znaš. Ja dva dana ne znam ni šta jedem, ni šta pijem. Nema, a to hrane je tamo još što smo zajedno dobijali, odnesem kod jednog drugog komšije, pa on je napravio neki šporet od bojlera, nešto, pa je cijepo namještaj ložio. I kad sutradan on zove, je li došao ko po tebe? Nije. Je li došao ko? Nije. Nema nikoga, dođe, opet propala stvar, izađem, kaže, ajde sljedeći put ćemo probati. I onda mi opet postavi vezu sa nekakvim da, to je bila razmjena, prva razmjena, posle da zapare, da platim nekome i on je nekakvog našao. I trebalo i tad, ja i neka baba iz Pofalića trebala je da pređemo preko mosta kod Bristola. Međutim, oni su uhvatili toga da je bio oženjen Srpkinjom. A telefon je iz Grbavice, taj što je me zvao iz Grbavice, on ima vezu sa federalnim Sarajevom. Kako to sam Bog zna. A ovaj musliman je bio oženjen sa Srpkinjom i da ponesem jedan rusačić mali, da ponesem garderob, ima dvije kćerkice u Ljuboviji, mali, ne znam, 5-7 godina, da ponesem garderob i ajde. Međutim, tad srušaj taj most, sam trebao da pređem kod njega na Bristolu i propadne to. I onda treća varijanta je bila zapare, to je preko puta kasarne maršala Tita, preko vode, i to je priča čitava, tu sam 3-4 patrole izbjegao, onako prebijen, izmrcvaren, na biciklu, ali ono, valjda čovjeka je to kad bez rizika nema ni uspjeha i valjda je to da sam, ne znam kako, uglavnom prošao i prešao na drugu stranu, preko Miljacke, Pregazija, tu oni uspostave kontakt jedna linija s jedne i s druge strane i za ovu stranu i tu ne daješ ti pare ništa tu, nekad pređeš na drugu stranu, to siđe dolo korito, naš jedan pređe na našu stranu, plati njemu za ove ljude što treba da prevedu i onda četvore nas tad prešlo. I to je doživljaj jedan. Kad sam prešao na drugu stranu, taj komšija koji me, to zahvaljujući njemu što sam izašao, ide pokraj mene nije mogao da me pozna. Znači, tu 10 godina zajedno, svaki dan bili, nije mogao da me pozna, pita ovog jednog, kaže, trebao izaći, kaže, Miroslav Pajić, kaže, s vama, jedan. Ja ga mnogo šutnijem, on se ukrenuo, pa još da vjeruje. I sad su napravili nama tamo fešta, pečeno jagnje, pečeno prase, pića, svega i ta vojska. To su toliko meni lijepi, dragi, svi. Koliko ste imali kilograma? Znači, kad je počeo rat, imao sam negdje oko 95, kad sam izašao, imao sam negdje ispod 60 kilograma. Oko prilike jedno 35 kilograma manje, odnosno 30-ak manje nego sad što ima. I onda ste izašli i... Onda sam izašao na Grbavicu i oni su uspostavili kontakt. Sad ja ne znam kako je Vesna saznala, sutradan, to sam noćio ja kod ovoga tu na Grbavici, i dolazi on meni, ali prvo sam išao u kasarnu, davo izjave, sve ono kako je stanje, na drugoj strani, tamo vamo, i u neko doba on kaže, ajde, kaže, reci Dragička, šta je, znaš, on tam neko je tu od onih mojih, neko na Grbavici, kaže, evo došla žena. I onda ona je bila u Rudom. Teško vam je sad, kada se sjetite svega toga? Pa, djeca, one su bilo par, ja kad sam pošao prema njima, one su stali. Nisu mogli me prepoznati. Nisu mogli da vas prepoznaju. Koliko su oni imali tad godina? To je bila 93. Znači, Marta je imala 7, a Srđan 5 godina. Marta pošla u školu, bila je pošla. Najsretniji u životu, da su vidjeli svog oca. Ali su ukopali, ja neobrijan, ono, blijed ko krpa, malo je duža kosa, zapuštan, kost i koža. I to je njima, to je za mene bilo da pokrijem. Ali eto, život ide dalje. Znači, žao mi je svega ovoga što niko za te patnje, ja sam sekund toga ispričao, dešavanje, preživljavanja, provedene noći, snovi o bježanju. Snovi se uglavnom svodi na bježanje susret sa porodicom. Recimo jednu scenu samo sanjam sajla između dvije zgrade, između moje zgrade i zgrade na drugoj strani. I sad ja trebam na rukama da pređem preko te sajle. Strmo je sad ja kontam, razmišljam u snu, razmišljam, sanjam, da li ću izdržati, moram izdržati i sad u neko doba prokliza mi ruke na sajlu, sad ćem, ugrejat će mi se ruke, pustit ću, ne smijem pustiti, ubjeđujem sebe i prelazim na drugu stranu, skačem dole i budim se, ja i dalje na drugoj strani, nisam prešao. Vam se sada dešava da sanjate? Pa u zadnje vrijeme malo slabije u zadnje vrijeme. Žao mi je, i dalje sanjam često da svjedočim, moram sad spomenuti ime toga koji je sad armijski general, bio je Mutevelija Ismet Hadžić, bio je komandant Dobrinje. To je bio, on je bog i batina bio u tome, znači niko nije mogu izaći iz Dobrinje bez njegovog znanja da ode u drugi dio grada, ni musliman, a da ne govorim Srbin. I ja svaki put što sam odlazio da u taj Umprofor gdje je bio, da uspostavim kontakt sa ovim srpskim oficijelom za vezu, jedno 3-4 puta sam išao, ja sam išao bez te dozvole i prolazim pješke prolazim dio zaštićenom kamionima, ali tu snajper tuče radi stalno. Oni sa nekim vozilima ojačanim prolaze tu gas, mada imaju paravani od blokova, od kamiona prema tom dijelu, odakle tuče snajper, ali imao sam neko puta, recimo da je pucano na mene snajper, ali da me promaši, ali ono sam obično krenim, pa po jedno pola sata sjedim, čekam zgodan trenutak, osjetim kad bi mogo da pretrčim i da pređem i tako sam prelazio neko puta, uspostavio kontakt i to i za radnu obavezu tu nijednom se nisam javljio, jer čim da se javljaš tu sredno od vam ispod sumnje, znaš. Koliko je živalo Srba prije rata u Sarajevu? Sarajevo je prema zadnjem popisu iz 1991. bilo oko 150.000 Srba. Mislim da je bilo više, sigurno oni koji su izjašnjavali kod Jugosloveni, većina su bili Srbi. To neće muslimani ili Hrvati to neće priznati, ali to je sigurno, jer ja znam baš ovih dosta koji su pogotovo izmiješanih brakova, svi su sigurno 10.000 bilo tu, ako ne više, ti Jugoslovena koji su, Srba koji su izjašnjavali kod Jugosloveni. A sada? Sada ja ne znam da li ima, šta ja znam, oni spominju, ne računajući ove dijelove, znači ovamo koji su u neko od ova priključeni federaciji nakon Dejtona, gdje je ostalo poprilično Srba u onim graničnim dijelovima, ja ne znam da li 2000 Srba ima u Sarajevu, od tih 150.000. Nažalost, šta mi je najteže padalo u svemu tome, pokušavao sam doći do ovoga, oni su imali ono tročlano predsjedništvo nekako, pokušavao sam doći, bio je taj Mirko Pejanović, Tatjana Ljujić-Mijatović, pokušavao sam doći do njih da vidim šta oni razmišljaju o Srbima, o statusu Srba, kako, ako su već ostali na tim funkcijama, neke, šta da se radi sa Srbima koji su ostali u tom federalnom Sarajevu, međutim, nikakvo, nisu uopšte htjeli na tu temu, niti si mogu doći do njih, kad spomeniš, samo dođeš po tom pitanju, šta trebaš to, kako, nemaju vremena, nema to, a i to je bilo, da dođeš do njih, da se pojaviš pred njihovom policijom, tu zgradi tog predsjedništva, to je bilo, tako da, mislim, najveće razočarenje u Srba, isto taj pukovnik Jovan Divjak, koji je bio komandant odbrane grada Sarajeva, mislim, nažalost, jedna onda član, bivši književnik, umro je Marko Rešović, koji kaže na televiziji njihovoj, koji kaže srpska djeca male četničke spodobe, kaže to treba dok su još mali, znaš, ono, bukvalno likvidirati, koji, ne znam, protiv Karadžića, oni su čak se i znali, ono, književnici, oba dva bili, pa se družili prije rata, drvlje, kamenje, sve najgore i umro je, neđe ljetos, ja mislim da je umro na komemoraciji, nije mu niko došao, čak, mada su ga ono, nas bocu vina mu i bocu kisele, jednom da on pljuje po Srbima, po Crnogorcima, ovo ono, ali to na to komemoraciji nije mu niko došao. Znači, taj najteži period u vašem životu je iza vas. Vjerujem da i sada imate nekad neke strahove, snove, ali šta vas sada ispunjava? U penziji ste, ovdje ste u Vlasenici, imate unučiće. E, to mi je, imam njih, imam dva unuka, koji strašno volim, ja ni mene voli, čuvam njih trenutno, pošto sam sad u penziji, čuvam njih dvojicu, neki dan mali, nema još 3 godine, kaže, gleda u mene, deda kaže, ostario si. Deda nema još 3 godine, evo sad je tu, kod majke čuva ga, onaj stariji je krenuo u vrtić, družim se s njima svaki dan, oni su mi sve, eto, mi je, daju mi volju i energiju, još tam je želja da se pokrene sudski postupak protiv Ismeta Hadžića i glavnog nalogodavca i oni koji su vodili Srbe, recimo Adem Kajanija, koji kaže samo dobar Srbin je samo onaj ispod metra zemlje. E to i to stoji kod mene i to tako kaže. I on je isto sad dobio zlatnog giljana, što je maltretirao Srbe vodom i po prvim linijama ko živi štiti to. Miroslave, bili ste gost, ispričali ste tu tužnu priču koja se vezuje za rat. Naši slušalci mogu da izvuku zaključak, vi ste dovoljno toga rekli, a ima toga što je sigurno duboko u vama, što sigurno samo vi znate. Imate sada unučiće, imate slobodnog vremena, mi vam želimo da se što bolje osjećate, da imate dobro zdravlje, da imate miran san i nekom prilikom, nekom drugom prilikom da nam ponovo dođete, možda da pričate još nešto vezano za te grozne dane u Sarajevu, a možda neka drugi povod da gostujete u našem studiju. Hvala vama na pozivu, a ovim želim još jednom da ova moja priča i bude za nauk da se ne ponovi ovo srpskom narodu, da vodimo računa o svojoj budućnosti, o budućnosti Republike Srpske, da Srbi se saberu u slogu jednu zajednicu, da odbranimo ovo što su mnogi svojim životima platili, a sve to bez jedinstva i sloge ne bi bilo i neće ni ostati na duži period. Hvala vam još jednom. Hvala vama što ste se odazvali, a vi, poštovani slušalci, vama zakazujemo sastanak za 7 dana. Prijatno!